A zbog naplate ovaj put tunelarine od 18 sati traje prosvjed na sjevernom dijelu tunela Sveti Ilija koji spaja Imotsku krajinu i Makarsko primorje. Ivice, nakon što je tunel jučer otvoren, već danas stanovnici prosvjeduju. Ima li prosvjed kao i mnogo toga kod nas i političku pozadinu? Pa ja ću za sam početak reći da se usprkos ružnom vremenu okupilo nekoliko stotina stanovnika Imotske krajine, ali i dijela Makarskog primorja, konkretnije Brela i Baške Vode. Sve je proteklo mirno i dostojanstveno. Predstavnici grada Makarske nisu došli. Tamo se sve izmijenilo nakon što je SDP dobio vlast, pa su tako pale u zaboravi silne priče o zajedničkom gospodarskom i ekonomskom i turističkom uzletu Imotskog i Makarskog kraja. Svi su bili svjesni da će ovi prosvjedi teško što promijeniti, da će tunelarina ostati, pa ja pitam našeg večerašnjeg gosta, župana Splitsko-dalmatinskog Zlatka Ževrnju, hvala vam što ste došli. Je li županija prekasno reagirala? Znamo da podržava cijelo vrijeme ove legitimne prosvjede, je li se moglo što napraviti? Pa županija nije prekasno reagirala. Županija je znači idejni nositelj ovog prevažnog projekta, pripremila je svu potrebnu dokumentaciju, financirala je velika sredstva. Prema tome mi smo u granicama svojih mogućnosti odradili sve i ukazali smo na ovu pogrešnu odluku da je ovaj objekt ovdje generator svekolikog razvoja za Biokovlja, ali isto tako i Makarskog primorja. Povezujemo tome također i dio Brača i dio Hvara kojima je ovo najbrža veza na autocestu. I ovo je prva situacija, znači da jedna regija, Makarsko primorje i ovaj dio koji sam spomenuo dolje, da plaćaju pristup autocesti i svakako očekivali smo znači da će biti posebne povlastice za domaće stanovništvo, što nije situacija. Nadali smo se isto tako da će znači prodisati ovdje gospodarstvo Imotske krajine, ovdje vlada visoka nezaposlenost, ljudi se iseljavaju, ovaj objekt je trebao pridonijeti zaustavljanju tih negativnih trendova. Dobro, eto, ali to se barem za sada nije dogodilo. Ja ću za kraj reći da je tunel od jučer u funkciji, da je prekrasan i da izgleda stvarno velebno. Cijena prolaska je 20 kuna. Cijelo vrijeme trajanja prosjeda, promet je njim tekao normalno. Toliko za ovo javljanje. Hvala Ivici i njegovu gostu.